Što točno želite od svog života? Možete li u jednu riječ, jedan pojam, jedan koncept sažeti sve čemu se nadate, čemu stremite, šta priželjkujete u svom životu? Ne bi trebalo biti teško, ali evo, da vam ja kažem šta ljudi najčešće odgovore na to pitanje. Uspjeh! Ako ste na ovo pitanje odgovorili sa uspjeh, čestitam. Čeka vas blistava karijera u politici, jer to ne znači apsolutno ništa, samo dobro zvuči. Šta je uspjeh? Kako definiraš uspjeh? Samo se vraćamo na ono prvo pitanje. Ajmo dalje. Obilje. Obilje čega? Boli i patnje? Sumljam. Prema tome, obilje također ne znači ništa. I njegov brat blizanac koji kaže šta želim od života, želim sve. To opet također ne znači ništa. Novac. Razumno, kvalitetno. Uzbuđenje, avantura, akcija, drama, adrenalin. Dobro, super. Ljubav. No, kvalitetno, dobro, nemam ništa protiv. Ali svi oni zajedno promašuju poantu. Jer zapravo ima samo jedna stvar koju apsolutno svi priželjkuju, streme, žele unijeti u svoj život, a to je sreća. Sve ovo ostalo su samo alati. To su samo putevi. Zašto želite uspjeh? Da biste bili sretni. Zašto želite obilje? Da biste bili sretni. Zašto želite novac? E, da biste dobili slobodu, da radite šta vas je volja, odnosno ono šta vas veseli, i da biste onda u konačnici bili sretni. Jednako tako, uzbuđenje, jednako tako, ljubav. Šta će vam ljubav? Da biste bili sretni. Jedna jedina stvar, jedan zajednički nazivnik za sve je sreća. E sad, tu postoji zamka. A zamka se krije u sljedećem. Većina ljudi kaže, bit ću sretan kad. Bit ću sretan kad diplomiram, bit ću sretan kad odem u penziju. Bit ću sretan kad doživim neki uspjeh, kad ostvarim obitelj, dobijem djecu, šta god već vas veseli. Drugim riječima, već za većinu ljudi je sreća nešto što je u budućnosti. Bit ću sretan kad. Znate šta time napravite? Jedinu stvar koju napravite kad kažete bit ću sretan kad je da date sami sebi dopuštenje da odgodite sreću. Odnosno, sad je u redu patit. Jer jedan dan ću biti sretan i to kad se dogodi nešto ili nešto drugo. Sretan život je niz sretnih trenutaka, a trenutak je uvijek sad i ovdje. Ako razmišljate o sreći u prošlosti, to se zove nostalgija. I čak malo vuče na tugu, no, kako nam je dobro bilo. Ako razmišljate o sreći u budućnosti, pojavi se tjeskoba. Jer šta ako ne uspije? Ko zna šta može poći po zlu? Nešto će poći krivo. Jednostavno, ako želiš imati sretan život, moraš imati neprekinuti niz sretnih trenutaka. Koliko je to trivialno? Pa opet, većina ljudi se tu izgubi jer gledaju prošlost ili budućnost. I sad kad smo ovo stavili u pravi kontekst, daćemo vam jednostavnu formulu za sreću u samo tri koraka. Vrlo jednostavno i vrlo lako za slijediti. Ide ovako. Prvo, u svakom trenutku, u svakom času napraviš ono što ti od svih trenutno ponuđenih opcija, taj čas, predstavlja najveće veselje, potiče znatiželju, radoznalost, lakoću, lepršavost, mir također. Drugi korak. Radiš to koliko god možeš, najbolje što možeš, sa punim poštenjem, ne napraviš drugom što ne bi da drugi napravi tebi. I treće, radiš to bez ikakvih očekivanja ili inzistiranja šta bi ti to točno trebalo donijeti, na koji način, kojim putem, kojim slijedom događaja. Ajmo samo malo proanalizirati od početka. Znači, u svakom času ne morate imati veliki plan, ne morate imati jasan cilj, onako u daljini, negdje na vrhu planine, zastavicu koje se nadate. Samo u svakom trenutku napraviš ono što ti od svih ponuđenih opcija koje ti se taj čas nude i nad kojima možeš poduzeti neku akciju, taj čas predstavlja najveće veselje. I onda se dogodi cijeli niz nevjerojatnih stvari. Dakle, prvo, nemaš nikakvih problema sa motivacijom. Ok, to je trivialno. Kad radiš ono što te veseli, niko te ne mora tjerat. Kad ti se pojavi nekakva prepreka na putu, ona nije problem, ona je izazov. Jer s problemima ti se ne da baviti.
izazovi su nešto skroz drugo. Sa izazovi su onako uzbudljivi, interesantni. To se dogodi samo kad radiš ono što voliš. Također, nećeš imati nikakvih problema ni sa kreativnošću, jer kreativnost ima jednu zanimljivu kvalitetu. Ali umjesto da sad filozofiramo o tome, daću vam jednostavan primjer. Kad ste zadnji put imali doista kreativnu ideju? Da li dok ste bili pod stresom, tjeskobom, panikom, ili dok ste bili opušteni, pod tušem, na suncu, uživali? Ovo drugo, jel da? Kreativnost dolazi kad si opušten i kad si sretan. Ne kad si u frci i panici. Dalje, nakon što si detektirao šta ti od svih stvari u tom času koje nad kojima možeš poduzeti akciju predstavlja najveće veselje, radiš to najbolje što možeš. I koliko god možeš, dokle god ne potrošiš sve opcije. Ovo najbolje što možeš je posebno zanimljivo, bez obzira na očekivanja okoline, jer to je tvoja legitimacija. Desit će ti se da će te neko zamoliti da tu svoju strast i veselje upotrijebiš, daj samo to malo sprčkaj na brzinu, nije jako bitno, to bude dobro. E, nemojte. Napraviš to najbolje što možeš, jer se na taj način prvo štitiš od grižnje savjesti za 2 godine. Kad ti neko kaže, ajme, ono što si mi napravio pred 2 godine, ono je stvarno bilo očajno, ti kaže, ajme, znam, je, fušao sam to. Ako si napravio najbolje što možeš u tom trenu, naravno da ćeš da 2 godine biti bolji, ali u tom trenu je to bilo najbolje što možeš. Nema grižnje savjesti. Asi, šta je tu? Ja? I onda, ovo je zanimljiv, radiš to bez ikakvih očekivanja ili inzistiranja, šta bi ti to trebalo donijeti, na koji način. Put će se otvoriti sam. Kad postaviš cilj i kažeš bit ću sretan kad završim projekt, to stvarim, to dođem do tog i tog točke, samo si sam sebi ubacio nepotrebno stres i tjeskobu. Lijek, budi sretan sad i ovdje. E sad, kad je ta formula tako jednostavna, zašto je onda ljudi ne slijede? Jer paradoksalno, uspjeh proizlazi iz sreće. Ne proizlazi sreća iz uspjeha. Uspjeh je posljedica sreće. Prvo si sretan. Jer radiš ono što voliš i što te ispunjava i sa punim poštenjem, sa velikom motivacijom, sa željom da to bude odlično, sa uočavanjem prepreka kao izazova, ne kao problema, s vremenom postaješ sve bolji i naravno to na kraju bude uspješno. Ne radi obrnuto. Šta vas spriječava da budete sretni sad i ovdje? Dakle, ako je ovo toliko jednostavno, znate, zašto to jednostavno svi ne rade? Šta je to što nam čini da ove stvari izgledaju drugačije? Zašto nismo sretni sad i ovdje? Imam odličan odgovor za vas, odnosno vrlo ohrabrujuća. To je jedina stvar koja vas spriječava da stojite, budete sretni sad i ovdje, su vaša vlastita uvjerenja. I s obzirom da su to vaša vlastita uvjerenja, nad njima imate potpunu kontrolu. Samo ih treba otkriti. E sad, kako otkriti svoja uvjerenja? Hvala na pitanju. Baš mi je drago da ste to pitali. Vrlo je zanimljivo. I pozivam vas da napravite ovaj eksperiment sa mnom. Zove se mišićni test. Ok. Stvar radi na sljedeći način. Sa svojom dominantnom rukom, znači ako ste dešnjak desnom, ako ste lijevak lijevom, znači desnom, napravite prsten. Od srednjeg prsta i palca. I kroz njega progurate kaži prst druge ruke. I sad čisto za test, da se malo kalibriramo, da vidite kako to radi, recite u sebi onako odlučno, ali u sebi, moje ime je koje već je. I provjerite koliki otpor ti prsti daju. Relativno je tvrdo. Mislim, možete sad jako zapet, naravno, pa probiti taj prsten, ali primijetite da je relativno tvrdo. A sad, na isti način, recite sami u sebi, rođen sam na Marsu. I primijetit ćete da je otpor koji vam prsti pružaju bitno, bitno manji. To je odziv našeg tijela na laž, odnosno na istinu. Radi na svjesnom i na podsvjesnom nivou upravo fascinantno. I sad ćemo napraviti par tipičnih uvjerenja koje ljudi pokupe od društva, od roditelja, u školi, od prijatelja, susjeda itd. a koji vas sprječavaju da budete sretni sad i ovdje. Zaslužujem sreću. Prsten.
Malo stanete, kažete u sebi, zaslužujem sreću. Probajte li da ili ne. Ako je ne, izbjegavat ćete situacije koje bi vam mogle donijeti sreću i uspjeh. Koliko je to apsurdno? I kad vam se otvori neka vrata, reći ćete, ma da, je, jedan dan, može, ali pusti, nećemo to danas. Amo dalje. Raditi ono što voliš je neodgovorno. Znači, raditi ono što voliš je neodgovorno, je li da ili ne? Ako je da, zapitajte se neodgovorno prema kome. Vjerojatno očekujete da je neodgovorno prema okolini, prema prijateljima, prema kolegama, šefovima itd. Jer kao, na primjer, ako stalno slijedim svoju strast, onda kad će se onda suđe oprati? Jer mi to nikad nije najveselija stvar u životu. E, postane onog trenutka kad ti se roditelji najave u goste. Onda oprat suđe postane najuzbudljivija moguća stvar. Najvažnija, dobije prioritet broj 1. Znači, raditi ono što voliš je neodgovorno prema kome. Da li vi zaista mislite da vaši prijatelji, kolege, roditelji, susjedi itd. žele da ste vi ljuti pod stresom ili bi više voljeli da vas vide laganog, repršavog, veselog, da širite oko sebe sreću i veselje. Dakle, neodgovorno je ne biti sretan. A ne biti sretan. Dobro? Broj 3. Za sve se treba namučiti. Za sve se treba namučiti. Ako je tu odgovor da, to je dosta opasno uvjerenje, jer šta vam se desi? Onog sekunda kad vam se ponudi jednostavan put da riješite svoj problem, situaciju, izazov, to čime se već bavite, vi ćete reći, ne, da, shvaćam, ali pusti, još ću ja malo se znojiti oko toga. Jer ako je došlo jednostavno, onda je tu neki trik, nešto s tim nije u redu. Postoji neka kvaka, pusti, to ću ja sam kroz zno i suze. Što je jednostavno glupo. Postoji brat blizanac ovog uvjerenja koji se kaže, ako je nešto jeftino, onda vjerojatno ne vrijedi. Ista je stvar. Možete i njega probati. 4. Novac kvari ljude. Mnogi ljudi su odrasli sa idejom da novac kvari ljude, ili barem da je novac izvor sveg zla, ili tako nešto. E sad, ako držite to uvjerenje, imate u glavi nešto što se zove kognitivna disonanca. Imate dva suprotstavljena uvjerenja. S jedne strane biste htjeli novac, jer vam on daje neke opcije, daje vam neke mogućnosti, koje inače bez njega bi teže dobili. A s druge strane, ne želite ga primiti jer ne želite biti pokvareni. Ne želite da vas to pokvari. I onda samo osvijestite kako nema nikakve veze između novca i pokvarenosti. Postoje brojni bogati ljudi koji su jako dobri i postoje brojni siromašni ljudi koji nisu baš tako jako dobri. Prema tome, novac sam po sebi ne kvari ljude. Novac otvara mogućnosti koje onda ti možeš iskoristiti za dobro i za zlo. I kad to osvijestiš, kažeš, ja želim novac i ja ću ga koristiti za dobro, jer pravi mudrac prima, ali ne zadržava. 5. Ljudi su sebični, niko ti neće pomoći. Probajte to. Ako nosite u sebi ovo uvjerenje, imat ćete tendenciju sve napraviti sami. I to je dosta naporno. Ne preporučam. Puno je bolje kad si otvoren prema ljudima, naravno sa izvjesnom dozom rezerve, ali daš im šansu da ti pomognu, da uđu u tvoj život, da ne moraš sve napraviti sam. Skineš to breme sa svojih leđa i kažeš da, otvoren sam za suradnju. Drugim riječima, kad sve to skupa sprojite, sve što treba ponijeti sa ovog predavanja je samo ova fotografija. Ona prikazuje plesačicu, jer život je kao ples. Dakle, bez obzira da li želite plesati sami, ili u paru, ili u društvu, ono vlakić na tulumu, kad plešete, plešete zbog radosti plesanja same. Ne zato jer sa zadnjim taktovima glazbe želite završiti ovdje. Nema cilja. Sam put je cilj. Veselje plesanja, bivanja u tom plesu je smisao sam po sebi.
Sreća je put, a nije cilj. I vi niste odvojeni od života. Ne postoji ono, ovdje je život, ovdje sam ja. Vi jeste život. Vi jeste sreća i vi jeste veselje. Na isti način kao što kad plesačica stane sa plesom, nema više plesa, jer ples i plesačica su isto. Na isti način, vaša sreća je unutra i nalazi se u sad i ovdje na putu, a ne na cilju. Šta vas briga gdje će vas to odvesti dokle god ste u svakom pojedinom trenutku sretni. I molim vas, nemojte mi vjerovati. Samo napravite. Ali nemojte ni pokušavati. Jer kad pokušavaš nešto raditi, samo radiš pokušaje. To vam je kao ono, izlazim skoro svaki vikend, skoro sam izašao prošli, skoro sam izašao pretprošli, skoro sam izašao onaj prije. E pa ne dajte se uloviti u tu zamku. Samo napravite. I vidite kamo će vas to odvesti. I dokle god ste usmjereni na put, a ne na cilj, ne možete pogriješiti. Hvala vam lijepo.